Kuleri. Svakog utorka iza vijesti u 13 sati. Kulturna raznolikost, baština, manifestacije, izložbe, promocije. Podupiremo sve oblike umjetnosti u našim kulerima. Kulturni mozaik na Laganini FM. Kuleri. Gost u studiju Laganini FM Požege je Bruno Horvat, bivši direktor i predsjednik turističke zajednice grada Požege. Bruno, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan vama i svim slušateljima. Vi ste inicijator jednog velikog projekta koji je ostao ovako u trajno nasljedstvo svima nama Požežanima, a to je jedan CD najljepše pjesme o Požegi, jel tako? Pa evo upravo tako, ja mogu reći da ideja je došla još davne 2005. godine. Naime, evo, glavni pokretač te inicijative je bio vaš kolega novinar i moj evo dugogodišnji prijatelj i suradnik u turističkoj zajednici grada Požege, Požeško-slavonske županije, gospodin Jelenko Topić, gdje smo nekako, evo, kada sam ja drugi mandat preuzeo upravljanje turističkom zajednicom, nekako na njegovu inicijativu i na prijedlog osmišljali smo što će to biti što je najprepoznatljivije i što je najdojmljivije svim prosjetiteljima koji dolaze u naš prekrasni barokni grad, šta je nešto što će im zatitrat i srce i duša ujedino da ponesu jedan trenutak lijepih uspomena što grad Požega je, a to je svakako glazba i pjesma po čemu je Požega poznata, evo, čitavo svoje, evo, stoljeće i pol, tamo još od osnivanja vijenca 1882. godine, pa da je osnivanja, evo, tamburaških orkestara, bisernica iz 1887. godine, Požega vuče tu jednu i baštinu, jednu tradiciju glazbe i pjesme. A naravno, evo, podloga ovog suvenira koji je naravno bio besplatan i koji je promovirao najljepše pjesme u Požegi, odnosno pjesme u kojima su se, evo, spominjala se Požega, njezine prirodne, kulturne i druge ljepote koje se nalaze, upravo je plod toga svega taj CD. Naravno, nešto što je najprepoznatljivije za Požegu kad spomenete je Požeški festival. Od 69. do 83. godine zvao se Muzički festival Slavonije, koji je i tada okupljao najeminentnija imena, znači glazbene scene toga vremena, naravno i nakon 90. godine kada je ponovo obnovljen pa sve do današnjih dana. Evo, smatrali smo da ćemo upravo iz tog festivala izvući nekakve uspješnice po kojima je Požega poznata. Evo, u Požegi na Orljavi, da li ima neko ko ne zna tu od Požežana pjesmu, tu su također, evo, Oj Požego od Zlatne doline, tamburaškog sastava koja je na neki način postala jedna neslužbena i himna i Požege i Požežana, pogotovo evo u dane Grgureva i dana grada. Tu su također eminentni pjevači poput Krunoslava Kiče Slabinca, Miroslava Škore i tako dalje i tako dalje. Znači ukupno 14 skladbi koje se nalaze na tom CD-u, koje su, evo, mogu reći, obišle cijeli svijet. I ovaj svojevrstan, zaista unikatan suvenir je i dalje, evo, i dan danas mi je drago da se ljudi javljaju i putem društvenih mreža i Facebooka, Twittera, Instagrama i drugim načinima, gdje nam, evo, daju na neki način i priznanje i sjećaju se Požege iz nekih prijašnjih vremena, a ujedino pjesma je i poziv za nekakvu budućnost i otvorenost grada prema nekakvim, ja kažem, vjerujem, ovaj, boljim vremenima. Kuleri. Bruno Horvat gost je naših kulera. Bruno je bivši voditelj turističke zajednice grada Požege i za vrijeme svog mandata realizirao je niz projekata, a među njima i CD s najljepšim pjesmama o Požegi. Najljepše pjesme o Požegi, evo, 14 pjesama, koliko ih je bilo teško odabrati iz tog bogatog fundusa pjesama i svih ovih izvođača koji su dolazili na naš Požeški festival koji ove godine slavi svoj 50. rođendan. Pa je upravo tako, ja mogu reći da je kolega Jelenko Topić napravio najveći dio toga posla, jer on je jedan, naravno, od pokretača Požeškog festivala i zaista ima najveći fundus tih pjesama koje su se izvodili na tom Požeškom festivalu, tako da zaista kroz jedan je to prošao veliki filter i mislim da smo uspjeli u tome poslu, pogotovo, evo, moj kolega i prijatelj Jelenko, da smo upravo nešto što je najprepoznatljivije, pjesme koje su ljudima ostale u dugotrajnom sjećanju i koje su najprepoznatljivije. Kada čujete tu pjesmu u Požegi na Orljavi ili Oj Požego od Zlatne doline, vi jednostavno dobijate dojam kao da živite u tome gradu, osjećate život, ovaj, i bilo toga grada, tako da dosta je to bilo teško, međutim to je, ja kažem, jedan slatki posao koji je na kraju, ja vjerujem, evo, barem i po nekakvim kritikama i javnosti i ostalih ljudi koji se bave glazbom, zaista vrlo dobro prihvaćen i kažem, to je jednostavno upravo retrospektiva tog našeg
slavnog Požeškog festivala koji ove godine slavi 50 godina, a treba ujedinoj priliku iskoristiti se zahvaliti svim ljudima koji su radili, jer 50 godina je iza čovjeka jedan pristojan vijek, a kamo ne za jednu manifestaciju po kojoj htjeli priznati ili ne, Požega je najprepoznatljivija uz Požeški barokni trg, uz kužni pil i naravno evo sve do fra Luke Brišimovića Sokola i poznate bitke na Sokolovcu. Dakle, Požeški evergreen, i tako možemo nazvati ovaj CD, najljepše pjesme o Požegi, jedan lijepi, ne samo suvenir, već i jedna baština, jer sve ono što se ne snimi, ne zapiše, nažalost, kroz povijest se to i zaboravi. Bruno, bili ste direktor turističke zajednice grada Požege, za vrijeme vašeg mandata zapravo puno ste vi tih manifestacija pokrenuli, koje mi danas evo zovemo tradicionalna i koje su stvarno Požegu proslavile. Tu spominjem i čuvenu Fišijadu, tu je i Kulenijada i Požega zdrav grad. Zapravo napravili ste evo dobar temelj za sve ono što je danas nekako onako rutina, da tako kažem. Pa upravo tako, ali ja opet na početku moram reći da ja vjerojatno ništa od toga posla ne bi napravio. Prvo, da nisam okupio jedan lijepi tim ljudi, Požežane, entuzijasta. Ja sam u biti samo i nastavio ono što su i kolege prije mene radile, a to je u biti u svakoj struci u poslu najbitnije. Znači da ono sve što je prije mene, znači rađeni kolega Drago Glasnović i gospodin Ivan Križanović koji su prije mene bili predsjednici turističke zajednice, su jako puno toga napravili, a ja sam iz toga naravno samo nadodao nekakvu svoju viziju, kreaciju i naravno u nekakvoj korelaciji sa evo i predstavnicima ostalih institucija, knjižnice, kazališta, pa evo sve do kolege Topića kojeg sam spomenuo i ostalih ljudi, ali gotovo nemoguće sve spomenuti. Uzeo sam ono zaista najbolje i nastojao sam pretočiti tu jednu požešku turističku priču koja traje 365 dana i to je u biti Požega. Požega su ljudi i inicijative, ako dolaze iz druge strane, bez obzira koji god rekao koliko su dobre, one se moraju jednostavno usvojiti. I ovo ste dobro rekli, toliko tih manifestacija ima po kojima smo mi bili najprepoznatljiviji, ne samo u Slavoniji, već i puno šire. Spomenuo sam festival, vi ste evo rekli i Fišijadu koja je bila među prvima i koja je zaista bila i ostala jedna od naših najprepoznatljivijih dijelova, tu je Požeški kotlić koji je pokrenut evo prije 10 godina, onako sam, ja iskreno sam malo stidljivo s tim krenuo, nisam znao da će to zaživjeti, međutim fenomenalan i termin i rok i nešto što je opet izvorno autohtono, a to je slavonski čobanac. Ne samo to, uzmite, sjetite se Požeškog kulturnog ljeta. To je jedna manifestacija koja je krenula iz moga ureda, pokojni gospodin Tomislav Čmela, ravnatelj kazališta, i moj dugogodišnji prijatelj Dražen Muljević, mi smo iz turističkog ureda krenuli sa tom pričom Požeškog kulturnog ljeta, gdje smo zaista kroz sve te godine i sve godine dalje što se razvijalo Požeško kulturno ljeto, ja vjerujem, Požegi podarili nešto najljepše i od sporta, od kulture, od zabave, i zaista je bilo tu bezbroj kulturnih i zabavnih večeri koji su Požegu i tijekom ljeta na neki način otvorili i gostima i turistima, a naravno i svim onim Požežanima koji možda nemaju prilike negdje dalje otputovati za ovaj ljetni praznik. Kuleri. Bližimo se kraju današnje emisije. Ako ste se tek uključili, kolegica Danijela Oroz priča s Brunom Horvatom, bivšim voditeljem turističke zajednice grada Požege. Pričali su o projektu izdavanja CD-a s najljepšim pjesmama o Požegi, te o drugim manifestacijama koje sad imaju epitet tradicionalnih. Mi stalno vičemo Požega ima sve, imamo kreativne ljude, imamo od glazbenika, sportaša, stvarno onako ljude s kojima se možemo ponositi, priroda nam je Bogom dana. Maštamo o tom turizmu, ali nikako da postanemo baš ta nekakva, da tako kažem, turistička meka. Pa evo, to je vaše mišljenje o tome, s obzirom da ste dugo godina u turizmu i bez obzira što sad više niste djelatnik turističke zajednice, evo, na sve moguće načine i privatno promičete ovaj naš kraj. Ta ljubav prema Požegi jednostavno se ne može ugasiti. Pa gledajte, to je jedan nepresušan izvor. Požega je nepresušan izvor i moja obitelj i moj pokojni otac, on je bio evo dugogodišnji društveni djelatnik u gradu Požegi, evo pokojni Rudolf Horvat koji je bio i osnivač GSS-a i u planinarima, jedan od osnivača društva Sveti Grgur. Znači puno toga što je već ubaštinjeno i što je meni ostavljeno u tradiciju. Jednostavno, ako nešto volite, radite sa srcem, ne možete pogriješiti. Odnosno, ako i pogriješite, promijenite. Ali ovo ste sami dobro rekli, kvaliteta svega, zašto nam se to događa, pa moramo prvo biti tolerantni. Moramo shvatiti da nije počela povijest i prošlost ni sadašnju sa nama, niti će završiti. Sve ono što je bilo dobro godinama rađeno, to ne možete preko noći baciti u kantu za smeće samo zato što je to neko drugi napravio, već jednostavno uzme toga najbolje i nadograditi.
tako radi struka, a ovi drugi rade drugačije. I nažalost, evo, u tome svemu nam se i događa. Kroz te sve godine, uvijek krećemo nešto iz početka. Evo, vidjeli ste, dva put se mijenjao vizual grada Požege. Vizual grada, odnosno identitet turističke zajednice, bio kužni pil sa bolkama. I njega možete malo modificirati grafički, vizualno, a ne možete to promijeniti. Pa to je nešto što je najprepoznatljivije u Požegi. Mi možemo svaki 5 mjeseci mijenjati vizuale, ali nismo prepoznatljivi. Ako niste prepoznatljivi na tom nekakvom tržištu, i turističkom i gospodarskom, vi gubite utrku sa drugima. Zato kažem, pametan čovjek uči, nadograđuje se u struci, a ovi svi ostali poruše pa krenu iz početka i onda na kraju dođete na zid. I onda više ne znate kuda ćete. I to je problem u mnogim branšama i strukama, a to je jednostavno tako u turizmu. Turizam je priča koja se događa i koja se nadograđuje. I zato kažem, malo više zajedništva, malo više tolerancije i uvažavanje jedni prema drugima i bit ćemo sigurno pravi. Bruno, hvala puno. Hvala vama. Današnju emisiju možete preslušati na našem YouTube kanalu Laganini FM Požega. U realizaciji su sudjelovali voditeljica Danijela Oroz, Goran Bunjevac, a emisiju je tonski realizirao Krunoslav Perić. Gost nam je bio Bruno Horvat, iza kojega su ostale brojne manifestacije na našem području, kao i CD s najljepšim pjesmama o našemu gradu, koji je ovaj mjesec proslavio svoj dan. Od početka ožujka imali smo brojne manifestacije, među kojima tradicionalno Grgurevo, koncerte, sportska zbivanja. A evo sutra na rasporedu je premijera kazališne predstave Kada od 20 sati, s čime možemo zaključiti sva zbivanja u mjesecu ožujku. Kuleri, kulturni mozaik na Laganini FM. Svakog utorka iza vijesti u 13 sati. Emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.